Dobro jutro i vama, poštovani moji gledatelji i kolege. Dakle, nakon jedne mirne noći, stvarno je krasan sunčan dan, do duše je malo na jugo. Jučer dok smo čekali naše drugo uključenje sa Feđom Klarićem na pijaci, prošla jedna mlada žena i on je rekao, vidiš, ovo ti je doktorica koja je preksinoć, odnosno prekjučer, sudjelovala u spašavanju planinarke sa Biokova. Pomislila sam o tom terenu, eto nam teme. Hvala vam što ste se jutros odazvali našem pozivu. Dakle, mi se nalazimo na heliodromu u blizini splitskog KBC-a, doktorica Ivana Bukljaš. Dakle, vrlo su rijetke liječnice koje su zapravo i dobrovoljci Hrvatske gorske službe spašavanja. Kako, otkud vama uopće, otkud ste vi u toj priči? Dakle, je li prvo bio HGSS ili medicina? Kojim je to redom išlo? Pa, dobro jutro. Sve je počelo još u srednjoj školi, u Hrvatskom plemenskom društvu Mosor. Još je se nazvao Marmontovoj ulici i u izlogu je bio plakat gdje neki čovjek visio na konopu. Ja sam rekao, to je moglo biti zanimljivo. Znači, to je bio poziv za speleološku školu. Uh-huh. Tako je, u stvari, sve počelo sa speleologijom i planinarenjem. Uh-huh. Zatim je bila medicina i onda kao logičan nastavak planinarenja Gorska služba za spašavanje. Evo, konkretno ova posljednja akcija u kojoj ste sudjelovali bila je prilično dramatična. Dakle, sve počinje tu na heliodromu. Po vas dolazi ekipa iz Divulja, dakle helikopterska ekipa. Vi krećete na teren i što se onda zapravo događa? Koja je vaša uloga u cijeloj toj priči? Ovako, znači, sve naše helikopterske akcije kreću odavde, samo se ispravlja, a sve ostale kreću iz prostorija naše stanice u Splitu. Kad dođe ekipa od iz Divulja, idemo, znači, na teren i onda se uopće vidi da li se to može napraviti iz zraka ili ne. Ako može, može, ako ne, nastavljamo sa, nas iskrcavaju i nastavljamo sa, što bi rekli, zemaljskim putem. Ova akcija je bila relativno jedna od težih, s obzirom na teški teren na Biokovu i na to da su to se radilo alpinisticama koje su ostale usred stijene. Je li se možete sad prisjetiti, vjerojatno bilo tih akcija mnogo, je li se možete prisjetiti neke za koju ste rekli ovo će biti frka? ili je to zapravo u svakoj, imate negdje na umu tu opasnost koja prijeti i vama i njima? Pa bilo je raznih akcija, neke koje smo radili prvi put, pa onda uvijek kao prvi put je, pa ne znate točno što vas očekuje. Na primjer, kad smo dizali jednog ozbiljno bolesnog gospodina sa kruzera prije par godina u noći, to nikad nismo, ili kad se prije 2 godine zadesila lavina, do sad nismo ni pomišljali da bi se moglo desiti u nas onakva lavina gdje će stradati još naši prijatelji, pa je bilo malo da posebno. Evo još samo za kraj, dakle, prošle godine bilo je 1700 intervencija, međutim one se smanjuju. Zašto se smanjuju? Je li vi primjećujete taj trend da ljudi ipak više paze? Pa jedna od, mogli bi reći, dužnosti GSS-a da djeluje preventivno, pa onda bolje se označavaju planinarski putevi, sudjeluje sa turističkim zajednicama, da one upozoravaju turiste koji dođu ovdje u nas na ljetovanje, da pripaze, da se adekvatno opreme, da se raspitaju o uvjetima i slično. Zahvaljujem na ovom razgovoru. Evo, dragi gledatelji, odnosno vi koji imate namjere se penjati, pripazite što i kako radite. Vas naravno puštamo na vaše dežurstvo. I samo još recimo jednu stvar za kraj. Hrvatska bolnica hitno treba krv. Dakle, eto, nekakva izvanredna nestašica se dogodila, pa danas, za danas je zakazano, odnosno pozvani su svi dobrovoljni davaoci da se jave i da daju krv. Eto, toliko od nas, za naše prvo javljanje. Vidimo se za prilike sat vremena.